Ovaj program omogućuju vam Uber, Kamgrad, Automatic Service i Kreator TV. Autoklub INA Delta krenuo je s realizacijom svojih uobičajeno brojnih automobilističkih natjecanja. Prva u kalendaru bila je međunarodna brdska utrka, 26. nagrada Stubičkih Toplica, bodovana za prvenstvo Hrvatske, prvenstvo Slovenije, Alpe Adria, Hill Climb Cup, a imala je i status kandidata za prvenstvo Europe povijesnih vozila. Utrka je održana 12. svibnja na stazi koja vodi od Pila prema vrhu Sljemena sa zagorske strane. Organizatori su ponovno marljivo radili na toj stazi, učinili ju još sigurnijom dodatnim zaštitnim ogradama, a natjecanje je odrađeno ekspresno i bez težih nesreća. Staza je bila vrlo, vrlo dobro napravljena i to je ono najbitnije. Nije bilo nikakvih težih udesa, bitno je da nije nitko stradao, da nije bilo nekakvih dužih prekida i da je utrka završila u novom rekordu, vrlo zadovoljno, svi sretni. Vremenski uvjeti nisu bili idealni, ali bili su bolji od očekivanih. Najavljivana je jaka kiša tijekom cijele nedjelje, ali srećom to nije bio slučaj. Kiša je u noći sa subote na nedjelju smočila stazu, prijetila je tijekom nedjelje, ali novih padalina za vrijeme utrke nije bilo. Nama je to bilo u glavi da li će pasti, ali ovdje sve jednom kad pada kiša, asfalt je takav, hladno je vrijeme, da tu nema da će se to osušiti u kratko vrijeme. Znači, mokra utrka, kišna. Svečanom otvorenju prisustvovali su čelnici Haksa na čelu s predsjednikom Štetnerom i glavnim tajnikom Gregurekom. Naravno, velika potpora ovoj utrci dolazi od općine Stubičke Toplice, koju je predstavljao načelnik Beljak, ujedno i izaslanik gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića. Utrka je održana pod počasnim pokroviteljstvom gradonačelnika Zagreba i župana Krapinsko-zagorske županije Željka Kolara. Dojmovi su fenomenalni, evo vidite, ove godine 90 i nešto vozača, lani je to bilo puno manje, malo na se vrijeme nije poslužilo kako lani, ali ne pada kiša, staza je malo mokra, ali uvjeti su isti za sve, tada nešto su slabije vremena, ali opet lijepo, lijepo događanje. Sljedeće godine se nadam da ćemo dobiti status FIA Historic utrke, to bi značilo puno više vozača, puno više vozila. Želim zaista čestitati i zahvaliti lokalnoj upravi, znači općini Stubičke Toplice, županiji Krapinsko-zagorskoj, ali i gradonačelniku Bandiću i gradu Zagrebu, što su zaista pomogli organizatorima klubu INA Delta da ovu stazu zaista dovedu u stanje koje je vrhunsko. Prijavljenih vozača bilo je preko 90. Neki su odustali prije vikenda, a za neke su kobni bili subotnji treninzi. Na kraju je u nedjelju startalo 75 automobila i publika je mogla uživati. Jedan od glavnih favorita za pobjedu, Zagrepčanin Domagoj Pereković iz autokarting kluba Zanatlija, nije uspio završiti prvu vožnju. Izgubio je kontrolu nad Mitsubishijem i izletio sa staze. Automobil je prilično oštećen, vozač je prošao bez ozljeda. Borba za pobjedu vodila se između Dejana Dimitrijevića iz autokarting kluba Velika Gorica i Slovenca Milana Bubnića, prošlogodišnjeg pobjednika i aktualnog rekordera staze Slančom. Po mokroj stazi, rekordi ove godine nisu bili mogući, a pobjeda je na kraju pripala Dimitrijeviću. U prvoj vožnji sa svojim Seatom imao je 2,5 sekunde prednosti, u drugoj je to povećao za još nešto više od sekunde i pobjeda u generalki bila je tu. Evo, odlično je bila, kiša je malo nas ometala što se tiče onda guma koje je izabrati, ali sve u svemu ja se ne mogu žaliti. Ja moram biti zadovoljan. Malo još staza tu, ne znam, baš je dobra i nisam smio reskirati. Baš u prve sam još malo bio pre. I to je sam platio i evo, dečko je pobjedio, svaka čast, čestitam. A mi smo, u drugo sam zadovoljan, drugo sam sa slikom i to vrijeme je dobro. Nakon prve vožnje činilo se da bi u borbu za pobjedu mogao i Mario Jurišić u svom Audiju. Ipak u drugoj vožnji vozač autokluba Župa Dubrovačka imao je nešto veći zaostatak za pobjednikom i završio je treći. Evo, mislim da sam izvukao nekakav maksimum od toga što sam mogao u nekakvim ovim uvjetima, jer ostaje nekakav respekt. Nisam uspio naći granicu auta do kraja vikenda, ali glavno da sve radi i da smo se napokon posvetili vožnji i da napredujemo pomalo. Četvrti ukupno bio je Jurišićev klubski kolega Denis Nišević u Renault Meganu, dok je peto mjesto ukupno, a prvo u grupi A, osvojio Saša Radola iz AMK No Traction.
pobjednik grupe N prvenstva Hrvatske bio je Dario Šamec iz Autokluba Zagorje. S obzirom da smo došli navrat na nos ovdje, nikako nisam očekivao ni približno ovom rezultatu, ali evo malo sreće, u konkurenciji imamo malo problema. Mi smo uporni, ja sam inače uporan i eto, sve je prošlo i bolje nego najboljem redu. Danas smo krenuli opet jako od jutra, ali sam napravio na prvoj trci par greški, glupih od starta, malo preagresivno i tako to je vrtilo, nije lovilo grip, ali sam poslije malo stisnuli, pa se to nekako popravilo. Uglavnom super, prezadovoljni, neočekivano zapravo. Prvenstveno bi se zahvalio, nisam subjektivan, svim vrijednim ljudima, članovima Autokluba i na Delta, treba se zahvaliti općini Stubičke Toplice, gradu Zagrebu posebno koji ima razumijevanja za sve naše projekte, pa tako i za ovaj. Županiji, publici koja je bila uredna, mirna, nije nikakve ekscese. Oko 260 ljudi je bilo angažirano na izvedi ove utrke, što vam govori da je to jedan zahtjevan i ozbiljno organiziran projekt. Utrka je zaključena podjelom priznanja, a veliki prijelazni pehar pobjednika do 27. nagrade Stubičkih Toplica čuvat će Dejan Dimitrijević.